Ovo je preko 300 dolara na mom Tron novčaniku ili novčaniku za kriptovalute od koji dobivam preko 20 dolara svakog dana sa ovog jednostavnog sajta za zaradu gdje svi vi možete zaraditi također, a saznat ćete sve o tome ako ostanete do kraja ovog videa. Nemam šta previše pametovati, jednostavan je sajt dizajniran za svakoga, bukvalno svako može zarađivati od prvog dana, možete da zarađivati novac u kriptovalutama ili u tron kriptovaluti. Tako da standardno sve sam objasnio preko mobitela, naravno ovom sajtu za zaradu, pokazat ću vam sad trenutno i zadnje isplate i naravno u videu ću vam pokazati i novi ulog, znači investirat ću novi novac u sajt, pokazat ću vam onda dnevnu zaradu, i naravno a svježu isplatu na svoj a kripto novčanik, pa ništa nego ostanite narednih nekoliko minuta, link za registraciju za sve koji niste u ovom projektu, znači projekt za zaradu kriptovaluta, gdje možete raditi sve preko telefona, bez komplikovanje je u opisu videa. Sad pratite sve što slijedi. Ok, nalazim se na sajtu, prije svega da vam pokažem odmah zadnje isplate, idemo na polje Mine, idemo na Profit list, možete vidjeti Interest Revar, znači to je nagrađivanje na dnevnom nivou, odnosno Profit koji ostvarujem, a možete vidjeti withdraw, znači 28. to je sinoć recimo, ili jutro su jutro, 343 trona ili neka 22 dolara, pa 27. 343, 26. 343 ITD ITD znači svakog dana bukvalno isplata odnosno 2,5% od uloga što znači na 100 dolara uloga možete svakog dana isplaćivati 2,5 dolara a naravno na veći depozit veća i dnevna isplata. Idemo na Clever Wallet, na Clever novčaniku, znači to je novčanik za skupljanje kriptovaluta ili gdje možete i kupiti i čuvati svoje kriptovalute. Možete vidjeti u tronu imam 4853 odnosno 305 dolara i evo ga, ono što sam vam malo prije pokazao, receive 343 trona pa onda opet a, dva, prije dva dana 343, 343 itd. itd. Znači svakog dana isplata a isplate odrađujem na Clever novčanik i ono što i vama predlažem, znači ako želite da imate profit i isplatu svakog dana, svakog dana se jednom prijavite i isplatite svojih 2,5% koje možete povlačiti. Ok, sad smo tu na sajtu, prije nego što vam pokažem to, ovdje imate recimo dokument a, kojeg su naveli da je jako bitan gdje su ono aplicirali za a, da kompanija bude javno dostupna ili kao da ono bude prijavljeno. Recimo možete vidjeti government UEK, trx, et, ltd, kako god, company number, znači broj kompanije i onda ovdje imate sve detalje, company status, aktivno, a Incorporated 20. aprila itd. Znači ovo su neki tehnički detalji za one od vas koje zanima sigurnost, da li, je dokum, da li je kompanija legalna ili samo sajt, mada naravno to ništa ne znači jer i odmah ću naglasiti sajt je rizičan i samo na vlastitu, Idemo sad na sam sajt, znači jednom kad se potpuno besplatno registrujete na sajt trx.com imate moj prvi link u opisu, je link za besplatnu registraciju, dobit ćete naravno 800 tronova kao bonus, to je nekih 50 dolara. Jednom kad dođete na, možete vidjeti, znači imate depozit, isplate, share, team itd. Možete vidjeti, ja trenutno na balansu imam oko 4800 dolara, sa desne strane ovo sam nedavno počeo testirati promocion odnosno reklamni dio gdje imam 475 tronova, znači to je od referala. A na polju trading imate dnevni profit, možete vidjeti 6% dnevni profit, 4100 tronova, 4126, 3900 itd itd. E sad kako da znate koliko ćete vi zaređivati, to sve zavisi znači, od vašeg depozita, znači od vašeg uloga zapravo zavisi koliko ćete moći isplaćivati. Na primjer imate ovu tablicu da vam jednostavnije objasnim, znači recimo na 1000 tronova depozita imate 4% profit dnevno, ali 2,5% možete isplaćivati što dođe neki 25 tronova ili na 5000 tronova. Uloga imate 125 tronova za povlačenje na 10.000 hiljada tronova kao što je u mom slučaju trenutno a možete povlačiti 250 tronova. To je što je nekih 15 dolara i onda kako vaš depozit, znači kako vam je ulog što veći i što više novca investirate imate i veću dnevnu zaradu, odnosno dnevnu isplatu što je najbitnije da znate. Ili ukratko od 5 do 40.000 tronova ako investirate imate dnevno 2,5% za povlačenje a od 40.000 pa do 200.000 možete 3,5% povlačiti itd. itd. To je ono najbitnije, znači ova tablica vam je zapravo sve govori i onda sa, sebi sami možete izračuna, izračunati koliko ćete dnevno moći da isplaćujete. U prosjeku nekih 40 dana vam je potrebno da vratite svoj depozit, a sve poslije toga je čisti profit. Recimo imate i na profit listu, imate sve o tome, znači kao što sam već pomenuo. E sad, a poslije registracije i nakon što pregledate malo sajt, Glavni dio da biste zarađivali je naravno morate napraviti depozit, morate staviti nešto svog novca, znači od par dolara pa ka gore. Idemo na polje depozit, idemo investment amount i kopiramo ovu adresu. A, znači na ovu adresu moramo poslati u tronu iznos kojeg želimo. Za ovaj video i zapravo za ovaj primjer ja ću staviti nekih 3000 tronova što je blizu 200 dolara. Znači novi ulog koji će im omogućiti još veću dnevnu zaradu jednako je veću dnevnu isplatu. Idemo na Clever. Ok, znači na Cleveru smo, idemo sad na jedan od drugi, na Cleveru je dobro što možete imati više ovih podnovčanika, idemo recimo na, ovaj glavni, idemo send i upišemo 3000 tronova, znači što dođe 190 dolara. Znači 190 dolara koje ću staviti na sajt, idemo next i zaljepimo ovu a, prethodnu adresu, znači ovaj QR kod, zaljepimo ovdje i idemo znači send. Nakon toga kliknemo submit transaction, unesemo kod, Evo ga, stavili smo novih 3000 tronova ili 190 dolara. Sve što trebate nakon toga je da na sajtu kliknete ovo Recharge Complete, znači da bi oni vidjeli da ste vi poslali i kroz desetak minuta bit će mi dostupan ovaj depozit, odnosno umjesto 12.000 imat ću nekih 15.000 tronova sve ukupno investirano što dođe, što dođe blizu 940 dolara uloga. Ok, nakon nekoliko minuta možete vidjeti da mi je uračunati ovaj novi depozit od 3000 tronova ili preko 190 dolara, tako da trenutno imam ukupno investirano 15.560 tronova što je nekih 975 dolara investirano znači na ovaj sajt i ostaje još da vam isplatim današnji limit, međutim prije nego što vam podijelim o tome, prije nego što vam pokažem to ima još jedan dio naravno to je reklamni dio odnosno gdje možete da reklamirate svoj link i da zarađujete od referale, referala u tri levela. Ako odemo na polje ti možete vidjeti kod mene znači od zadnjeg videa level 1, level 2, level 3, ukupno znači 97 97 ljudi se registrovalo na sajti, od čega je investirano, možete vidjeti, ne znam, za level 1, 13.954 trona, i dole piše koliko provizije, znači bukvalno svakog dana neki ulaze i investiraju novac i od svega toga, od svih tih osoba do trećeg levela, znači imam profit i određenu proviziju. E sad ono što je bitno da sa tom provizijom ne možete isplatiti sve, ali možete prebaciti na standardni račun i onda iskoristiti taj dio za isplatu. Idemo na polje Mine i imate Transfer to Basic. Znači to je taj dio gdje možete ovaj promocion account, to je dio u vezi referala, ovih 475 runova mogu prebaciti na Basic i onda ću dio od toga moći da isplaćem. Idemo da upišemo 475, lozinka i kliknemo confirm i prebacili smo to na Basic. I sad nam ostaje da vidimo još polje Widrav, koliko ću trenutno moći da is, isplatim. Idemo na polje Widrav, možete vidjeti trenutno a, limit mi je na 87, to je nekih 5 dolara, plus mojih 343 koje ću nakon par sati moći povući, dođe nam da, da, je to, dođe nam da ću moći da isplatim 4, a, 430 tronova za danas, što je nekih 26,94 dolara, odnosno možete računati od idućeg dana moći ću da isplaćem 25 dolara minimum, prije ovog videa znači 22 dolara, znači ide to ka 30 dolara što dođe mjesečno jako lijep profit ili blizu 500 dolara znači isplate sa ovog sajta. Idemo da isplatim odmah ovaj a, dnevni livid da vam pokažem, znači ovo je ovaj dio odmah od ovog a, uloga kojeg sam stavio 3000 tronova, dio toga unijet ćemo moju, a tron adresu. Zalijepimo znači tron adresu, unesemo lozinku. I kliknemo Confirm i dobit ćemo i ovih 87 tronova odmah na svoj Clever novčanik. Evo idemo na Clever. Evo ga možete vidjeti, znači 87 tronova prije nekoliko sekundi isplaćeno sa ovog sa ovog sajta. U suštini to je to, zapravo pokazao sam dnevni profit, a novi depozit od blizu 200 dolara i novu isplatu, s tim da je ovo tek dio isplate jer nakon nekoliko sati bit će mi omogućena i moja standardna 343 trona, znači evo još jednom na profit list, ova 343 trona sve ukupno znači oko 25 dolara dnevno trenutno mogu isplaćivati baš svakog dana, sve što trebam je da se svakog dana jednom prijavim na sajt, idem na polje Vidrav i isplatim taj iznos na svoj novčanik ili na polju trading da akumuliram dnevni profit, samo kliknem na receive. Tako da to je to u suštini, imate i zaradu od referala, imate zaradu od svoje investicije, vi birate šta zapravo želite raditi, jednostavan sajt, sve možete preko telefona, tako da to je to. Ako želite da se registrujete, a niste već, imate prvi link u opisu videa. A mi se vidimo u narednim klipom. Pozdrav!